Među nagrađenim policajcima ove je godine i Željko Renić. Nagrada je prestižna nagrada unutar Ministarstva unutarnjih poslova. Jedan od razloga za nagradu bio je sigurnosno besprijekorno napravljen posao na svečanosti ulaska u Uniju. Njegov posao je zajedno s kolegama čuvati štićene osobe. Ovo je zapravo jedan zajednički rad cijele policije, a nagrada naravno uvijek nekome mora pripasti. Evo, ponosan sam na nagradu i na neki način držim da smo je svi zajedno zaslužili koji smo sudjelovali u ovom projektu. Tisuće policajaca zbog ulaska u Uniju imaju još zahtjevniji posao. Biće i više kad uđemo u Schengen. Nijednog trenutka u ovoj kratkoj i zabavnoj opereti koju smo pratili zadnjih tjedana nije bio upitan naš status i naša budućnost. Pa niti sredstva za Schengen. Ne smijem zaboraviti kako je sada hrvatski policajac odgovoran za 500 milijuna stanovnika Europske unije. Dakako, i u ovim okolnostima najteža zadaća svih nas ostaje bespoštedna borba protiv korupcije i svih vidova organiziranog kriminala. Zahvaljujući stalnoj suradnji kao jedna od najaktivnijih članica Interpola, a to nisu moje ocjene, to su ocjene čelnika te organizacije, prekinula je više međunarodnih kanala krijumčarenja droge, ljudi i oružja. U čuvanju granice Unije našim će policajcima pomoći i nova oprema, među kojima i 3 helikoptera koja će zamijeniti 30 godina stare koje sada imaju.